Tijekom posljednjih 60 godina globalna proizvodnja hrane se utrostručila, a procjenjuje se da će se do sredine 21. stoljeća na globalnoj razini povećati za trećinu. Osobito velik porast u proizvodnji, čak i do 50%, očekuje se na prostoru Južne Azije i u subsaharskoj Africi. Povećana proizvodnja hrane posljedica je primjene suvremenih tehnologija, mehanizacije i agrotehničkih mjera. Godišnje se u svijetu proizvode hrane za otprilike 20 milijardi stanovnika, no problem je u tome što se 1/3 hrane ne konzumira, već se baci. S druge strane, oko 2 milijarde svjetskog stanovništva nema pristup sigurnoj i nutritivno adekvatnoj prehrani, a velik problem je i pristup zdravoj hrani. Cilj UN je do 2030. godine takozvana nulta glad, to jest zemlja bez gladi. No zbog globalne pandemije COVID-19, geopolitičke situacije, ali i zbog nedovoljnog truda razvijenih država svijeta, ovaj cilj se vjerojatno neće ostvariti. S pozitivne strane, globalizacijski su procesi omogućuju utjecaj raznih kulturnih identiteta na naše svakidašnje prehrambene navike. Idemo vidjeti koje to kulinarske tradicije i specijaliteti čine naše globalno selo u projektu Nož geografije 2024. I napokon merenda, znači obožavam ove baklave, svaki put ih odgledam. To su najmanje baklave koje sam ja ikad vidjela. Što si je mislila kako će biti? Pa ne znam. Zato što vidjela najveću baklavu u Turskoj, 530 kg. Joj, to mi je mama nešto pričala. Da, pravo je. Ono vidimo to. Evo nas ponovo u studiju. Popularan libanonski specijalitet falafel stigao u Hrvatsku. Ove začinjene kuglice od boba ili slanutka omiljeni su izbor za mnoge, te služe kao vegetarijanska alternativa za ćevape. Idemo vidjeti što ekipa misli o tome. Libanon? Falafel? Nikad čuo. Šta je ovo? Šta je ovaj Libanon? Falafel? Šta je ovo? Nikad čuo za ovo. Što to radiš? Radim wok. Šta je to? To ti je tradicionalno tajlandsko jelo. Radi se ovaj tu wok tavi. Šta ide unutra? Unutra ti ide razno povrće kao što su luk, mrkva, gljive i kupus. I to ti se radi na velikom plamenu. Još možeš dodati čak i razno meso. Zvuči ukusno. Uopće ne znam zašto su ljudi opsjednuti toliko s tim bubble teom. Meni baš nije dobar. Meni je jako fin. A znaš uopće što dolazi? Znam, s Tajvana. Ej, si znala da imaju 4 glavna jezika kao pričaju? Znam, ali znam da imaju svoj vlastiti kalendar. Stvarno? Da, ali ih je priznalo samo 13 država. Ama. Popi to. Pšenica! Si znao da je Kina najveći proizvođač? Ma sam špika. Na vero pak se nije, cijelo jutro čuva nove koze. Ma bi me lipo silo jedno kafe. Na vero pak bi meni. Ma će si znala ti da je kafe iz Brazila. Ja sam već perala da je s Turske. Ma ča govoriš? Vero pak ni. Meni je Katica neki dan rekla da njen mali ša studirat u Afriku. I njemu da su tamo neki ljudi rekli da je kafe iz Etiopije. Ma kad je to sad? Ma ja, kad i sam ja od Etiopije. No, ćemo si poiskuhati jednega. Ale šuhomo. Što to jedeš? Da gled na ur datulja. Kakve datulje? Da gled na ur! Često se nazivaju kraljicama svih datulja, a potječu iz oaze Tolga koje se nalazi na sjeveru Alžira. Oaze su perfektne za rast datulja jer palme datulja zahtijevaju piskovito i ilovasto tlo koje može dobro zadržavati vlagu. Srećom, Alžir je bogat oazama zbog svojeg geografskog položaja, klime i izobilja podzemnih voda. Alžirske su oaze često i turistička destinacija. Onda put pod noge. Batat, koji mnogi zovu i slatki krumpir zbog svoga okusa, zapravo ne pripada porodici krumpira. Postoje različite vrste, a neke od njih možete kupiti i na pulskoj tržnici. No, većina batata iz supermarketa zapravo dolazi iz subsaharskog područja Afrike. Batat je toliko popularan u svijetu da čak ima svoj festival u Japanu.
šta to stavljaš? A kupio sam onaj pariški začin od Čilija. Šta? Šta? Pa najpoznatiji pariški začin. Pa kakav pariški začin? Pa to ti je dovezeno uz ropu iz Latine Amerike. Znači po tome je država Čile dobila ime. Ne, to je zapravo često zabuna koju ljudi rade, ali naziv države dolazi iz riječi Čili i južnoameričkog pomena Mapuche, koja je značila rub svijeta. Rod biljke paprike zapravo vuče korijene iz područja današnje Bolivije i Perua. Kada sad otkuca ponoć, najčešća novogodišnja tradicija u Peruu je pojesti 12 bobica grožđa, 6 bijelih i 6 crvenih, dok se izgovara 12 želja, po jedna bobica za svaki mjesec. Upozorenje! Ako se zagrcneš na bobicu, znači će te loša sreća tijekom tog mjeseca. U Aztečkom društvu kukuruz se smatra svetim i igrao centralnu ulogu u religijskim ritualima i svakodnevnom životu. Vjerovalo se da su bogovi stvorili ljude od kukuruza. Azteci su, kao što znamo, živjeli u centralnom dijelu današnjeg Meksika i kukuruz je zbog toga temeljni element meksičke kuhinje s jelima poput tortilja, tamala i pozola koji su ključni za kulinarsku tradiciju. Zna da nedavno bio nacionalna tortilja? Ne, kad je? 10.2. Ne, nisam znala. Si znala ti da riječ tortilja potječe iz španjolske riječi mala torta? Ne. Da, fora. Uživaju tortilji i slušaj marijače. Šta ti imaš danas za marendu? Ja ti imam grčku salatu. To je svjetska šrajčice, krastavce, feta sir, luk i maslina po kojima ti je grčka full poznata. A ti? Zvuči full dobro. Ja sam ti danas zaboravila pripremiti nešto pa sam se samo usput stala kupiti grčki jogurt koji ti je odličan za jačanje kostiju mišića i super je u kolačima. Vidiš, kad smo bile na onom izletu u Grčkoj, jeli smo girose, brijam, pastičo. A ja kad sam bila u gradu u onom grčkom restoranu imali su preukusne deserte kao kufetu i kurabides. Mogli bi na izlet u Grčku? Mogli bi u Atenu ili na Kretu. Dogovoreno. Ma bi nam pasalo kako ovo slatko uz ovo kafe. Ne vjerujem bi da mi sad tu jedna blecka krempita. Je to Slovenije? Pa nego skuda nego Slovenije. Njemačka i Češka, države koje dijele delicije kao recimo kobasice i pivo. Pa koja su njihova zasebna jela? Njemci tradicionalno jedu kiseli kupus, perece i slatko si začinjenu salatu. Dok Česi jedu tradicionalne češke okruglice, juhu od češnjaka i tvrde da su zaslužni za gulaš, makar to isto kaže i Mađari. Mati, sam ja toče mlijeko? Jesam. To puta te moram pitati. Daj, Matija, zašto mi daješ pokvareno? Ma, čemu ti? Ovo. Pa nemam pokvareno, to ti je kefir, Noa. Kaži mlijeko, ne toči mlijeko. Što je to tako teško? To ti je kefir, ovdje ti je mlijeko. Šta je kefir? Nikad nisam čula za Pa kefir. kefir je tradicionalni napitak Litve. Kefir vam je piće najdugovječnijih ljudi na svijetu. Potiče s Kavkaza i radi se od mlijeka koje fermentira. To već i ljudi. I kiselkastog je okusa i Znamo vrlo je kefir. zdravo. Kako dobro napisane. Francuzi ubijaju s ovim, kažem ti. Kao prvo ne kaže se croissant nego croissant i izmislili su Austrijanci, ne Francuzi. Croissant! Ça, c'est français. Baguette?